Tijekom svake turističke sezone slušamo kampanjsko medijsko izvještavanje kako inspektorat i porezna naganjaju ugostitelje koji po tim korumpiranim medijima navodno kriminalno varaju državu. Ali, dragi prijatelji, svi ugostitelji u Hrvatskoj ne mogu u godinu dana toliko prevariti državu koliko je Andrej Plenković, Pavao Vujnovac, Marko Pipunić iz Žita i Martina Dalić iz Podravke mogu oštetiti u samo jednom danu. Mogla bih u detalje argumentirati kako u Hrvatskoj za ugostiteljstvo vrijede apsurdna i nepotrebno stroga administrativna pravila koja, na primjer, u Austriji ili u Njemačkoj uopće ne postoje. Tako ugostitelji u Hrvatskoj moraju enormno plaćati tečajeve za svoje radnike. Pitam se samo kako te tečajeve pohađaju ljudi iz Nepala i Indije? Na kojem jeziku oni polažu te ispite? Općenito, sama činjenica da treba tečaj za rad u kuhinji ili za konobara jest apsurd. Ali apsurd koji plaćaju naši ugostitelji. Većina ljudi vjerojatno ne zna da su restorani dužni godišnje provjeravati kakvoću vode koja dolazi iz samog javnog vodovoda. Tu obvezu primjerice nemaju kafići. Dakle, to su potpuno besmislene stvari koje služe samo maltretiranju ugostitelja. I naravno, ta je provjera još jedan u nizu troškova za ugostitelje. Način pak kontrola koje provode Državni inspektorat i Porezna uprava jest u svojoj biti neviđeni skandal i izravan rad protiv interesa hrvatskog turizma, ali i elementarnih prava hrvatskih građana. Tako je ovih dana restoran u Makarskoj kažnjen s 8.000 eura, jer je navodno na nepropisan način zaledio hobotnicu. Zaposlenike restorana su držali 8 sati, da nisu smjeli izaći iz restorana, a goste su potjerali iz objekta. Razlog je jednostavan. Treba puniti državnu blagajnu iz koje se onda Plenkovići, Milanovići, Jandrokovići, Vujnovci i ostala družina bogate i naravno treba ljude držati u strahu kako se ne bi pobunili protiv nepravde. U uređenim državama svatko ima svoja temeljna prava. Znači, kada bi u Njemačkoj neko inspekcijsko tijelo na način kao u opisanom slučaju u Makarskoj tretiralo nekog ugostitelja, taj bi od nadležnog suda zatražio zaštitu svojih prava koju bi zbog žurnosti u najkraćem roku i dobio. U Hrvatskoj pa ni sudovi, ni inspektorat ili Porezna uprava ne rade po zakonu, već služe moćnicima i štite njihov kriminal. Zlostavljani građani, kao na primjer ugostitelji, ne mogu se nadati sudskoj zaštiti. Hrvatskom vlada šutnja onih koji šutjeti ne smiju. Nijedan političar, nijedan novinar, ali ni predstavnici civilnog društva ne smiju šutjeti ako imaju spoznaju o kršenju zakona. Ako Porezna uprava ili Državni inspektorat zlonamjerno tumače zakone i teroriziraju ugostitelje kršeći niz zakona te samo ljudsko dostojanstvo tih vrijednih ljudi, onda svatko mora reagirati i tražiti odgovornost onih koji to čine. U ovom slučaju čelnika Porezne uprave i čelnika Državnog inspektorata. Razlog zašto sve političke opcije šute jest njihova ucjenjivost ili nedoraslost. Nas u OIP-u nije strah govoriti istinu i boriti se za ispravne ciljeve. I zato nas podržite, jer samo uređena Hrvatska može biti i uspješna Hrvatska.